Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako se u programu Štrako modelira ploča, kako se ta ista ploča armira i na kraju kako kreiramo izvještaj. Na dijelu Objects uzimamo slab, definiramo materijal odnosno beton i debljinu same ploče, u ovom slučaju 18 cm. Ploču nosimo preko linija poligonalno, u ovom slučaju na primjer 10 metara, zatim da ne bude isti dimenzija možemo desno 12, pa vratiti na primjer 6 metara, lijevo povući 7, zatim vratiti 4 i spojiti nazad 5 metara. Znači preko poligonalne linija smo mi zapravo unijeli, odnosno modelirali ploču. Nakon toga prilazimo na armiranje. Na dijelu Reinforcement, kao što već znamo, možemo armirati preko šipki ili preko mreža. U ovom slučaju mi se baziramo na mreže. I tu vidimo 6 različitih komandi za polaganje mreža. Prije toga otićemo na Color Diametar kako bi nam različit fi šipki imao različitu boju. Preko Individually ili Standard komandi možemo polagati mreže u serijama ili jednu po jednu. Ako polažemo mreže u serijama moramo definirati preklop, ako polažemo jednu po jednu uzimamo koju mrežu zapravo polažemo, koja je dimenzija te mreže i koliki će biti preklop između prve i druge mreže, druge i treće i tako dalje. Međutim, ukoliko ne želite manuelno ubacivati i pozicionirati mreže ili ubacivati preko serije mreža, Štrakon ima jednu odličnu komandu, a ona se zove Laying za mreže. Definirate koju zapravo mrežu želite, zatim da li polažete u gornju ili donju zonu, koliko odmičemo od rubova, koliki je zaštitni sloj betona i u kojem smjeru zapravo polažemo tu mrežu. U ovom slučaju ja sam odabrao jedan smjer s lijeva na desno i vidimo kako je program automatski sve mreže položio. U gornju zonu stavili smo Q257B mrežu, a u donju zonu ćemo staviti Q335B mrežu. Mijenjamo samo u donju zonu i opet biramo smjer polaganja. U ovom slučaju ja ću uzeti isti smjer. Kad smo položili mreže, možemo s desne strane na dijelu Display Meshes prikazati kako te mreže izgledaju u stvarnom svijetu. Međutim, radi boljeg pregleda vraćamo na seriju mreža. Uz mreže, kako bi završili armiranje ploče, ja bi još dodao u vilice poligonalno okolo ploče. Ajmo reći da će te vilice biti duge 40 cm i preko komande Polygonal Laying mi ćemo te mreže, odnosno te vilice, položiti uz mreže oko čitave ploče. Također, kada završimo poligonalni ubacivanje mreža, bitno je da definiramo koliki će razmak biti, bilo to 15, 20, 30 cm, 40 odnosno ovisno koliko vaš projekat zahtijeva. Nakon toga idemo na dio Start i izvozimo u 2D radioničke nacrte. Ja ću odvojiti gornju i donju zonu, prvo ćemo definirati gornju zonu, zatim donju zonu i na kraju u vilice. Idemo na Emplo Display ili na Display plus Label, odnosno u ovom slučaju vidimo kako smo definirali gornju zonu. Kad nas program automatski pita za donju zonu, mi ćemo stisnuti Emplo Display, odnosno non-plot te donje mreže u donjoj zoni. Odnosno one su nam sive i one se neće plotati. Nakon toga idemo da kotiramo u vilice koje imamo poligonalno oko čitave ploče. Jednostavno biramo tip kota koje želimo i jedne po jedne sa svake strane vilice kotiramo uz ploču. Znači idemo svaki put isto ili definiramo u postavkama da će nam uvijek biti isto kotiranje kako bi uštedjeli na vremenu. Kada smo završili gornju zonu, u ovom slučaju Q257B mreže i u vilice sa strana, okolo ploče poligonalno, vraćamo se u 3D Cube model, izvozimo istu sliku, samo u ovom slučaju prvenstveno ćemo staviti Emplo za gornju zonu, a za donju zonu idemo na klasično kotiranje serija mreža.
Znači pritisnut ćemo Employ Display. Nakon toga vidimo da smo pritisnuli kotiranje za donju zonu. Te kao i u prvom slučaju, opet možemo, ako želimo, ali nije primarno važno, da kotiramo uvilice. Kao što smo rekli, možemo svaki put birati vrstu kotnog stila ili jednostavno definirati u postavkama koji to kotni stil mi želimo za, na primjer, uvilice, koji želimo za grede, koji za stubove ili slično. Kada završimo kotiranje uvilica, vidimo kako smo iskotirali gornju i donju zonu naše ploče. U ovom slučaju ono što možemo na kraju odraditi jeste zatvoriti Cube model i prikazati kako možemo staviti iskaz armature, tablice i krajnji izvještaj za mreže jednostavno vrlo brzo. Znači odemo na lijevu komandu tablice, jednostavno samo sve tablice pozicioniramo na željeni dio na našem plotu. Kada završimo insert tablica, zoomirat ćemo da vidimo šta to sve tablice nama pokazuju. Znači količina armature, suma te armature, zatim vidimo uvilice, znači plan savijanja, iskaz armature, koju armaturu koristimo, totalna veličina i na kraju serije mreža, koje to mreže imamo, u kojim dimenzijama su te mreže, plan rezanja mreža ukoliko za to postoji potreba i na kraju po pozicijama koliko zapravo nama mreža treba i kad se sve zbroji koja je to količina mreža i težina mreža koja nam je potrebna za armiranje nekog određenog dijela. Vidimo da je to nešto preko tone. Jednostavno smo prvo izdimenzionirali u Cube modelu, a nakon toga izveli u 2D radioničke nacrte i vidimo kako oni s lijeve strane izgledaju.